Pozdrav drugari, danas pripremamo jedno sjajno toplo predjelo, u pitanju su krostini. Stavimo veliku šnitu hljeba u tavu da se tostira, a u međuvremenu iseckamo naše gljive. Gljive siječemo na lespirice, možete i malo deblje, bit će onako još i sočnije kada budu na krostinima. Zaista pripremite ovo predjelo, izuzetno je ukusno i jako lijepo, hrskavo, nećete se pokajati ako pripremite ovo toplo predjelo. Bijeli dio mladog luka isiječemo na kolutiće. I u zagrijanu tavu stavimo šampinjone i luk da se prže. Primijetili ste da nismo dodali ulje, šampinjoni će pustiti svoj sok, a na ovaj način će i brže porumeniti. Kao što vidite u tavi pored, hljeb smo ispržili sa jedne strane, to je tostirali, i okrenuli smo na drugu stranu, zatim pospijemo sa izrendanim toplim sirom, ja sam ovaj put koristio edamer. Na tavu stavimo poklopac da se sir lakše i brže istopi. Ukoliko pravite veću količinu krostina, slobodno možete da ih tostirate i da sir topite u šporetu u rerni. U pržene gljive i luk dodamo maslac da dobijemo taj prekrasni mliječni ukus, da dobijemo sjaj, zatim malo pobiberimo i posolimo. Dodamo onaj isickani zeleni dio mladog luka koji smo malo prije isickali. Evo, sir se otopio, hljeb je lijepo istostiran, hrskav je sa obje strane. Na otopljeni sir dodamo pržene gljive. Jeste li čuli taj zvuk hrskavosti? Zaista jako ukusno i kvalitetno toplo predjelo. Evo, kao što vidite, naravno prije sječenja dodali smo ovaj mladi luk, ovaj zeleni dio, čisto radi dekoracije. Evo, još jednom čisto da čujete kako je hrskavo i kako lijepo zvuči, i zaista je ovo izuzetno toplo predjelo, veoma ukusno i brzo se lako priprema. Pisane recepte i normativ potražite na www.zakuvaj.com. Prijatno i uživajte u ovom toplom predjelu.